A sada slijedi doručak s hrvatskih farmi. Doručak s hrvatskih farmi je zapravo dio promotivnih aktivnosti koje provodi Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s Hrvatskom poljoprivrednom agencijom s primarnim ciljem informiranja potrošača o podrijetlu, sljedivosti i kvaliteti hrvatskih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Ja bih rekao da smo mi zapravo s ovom manifestacijom, s ovim događanjima koji se evo događaju i u Sisku gdje smo imali prvi doručak, nakon toga u Dubrovniku, danas u Splitu. Rekao bih da na jedan način pokušavamo objediniti odista od proizvođača sa manjim obimom proizvodnje sa OPG-ova pa do proizvoda koji izlaze na tržište iz naše prehrambeno-prerađivačke industrije. Doručak je najbitniji obrok tokom dana koji možemo pojesti i vjerojatno najzdraviji. I mislim da ne može biti ljepše ako ga počnemo sa nečim što je 100% hrvatsko, što je 100% i duboko sam uvjeren najkvalitetnije što možete dobiti na hrvatskom tržištu. Imamo kvalitetne proizvođače, polako podižemo i konkurentnost, ali moramo podizati svijest svih nas i za ovih znakova, ali i za svake one deklaracije koje uzmete i uzmete ju svaki put kad dođete u trgovinu, tamo gdje piše proizvedeno u Hrvatskoj, to znači da potičete hrvatskog poljoprivrednika, hrvatskog prerađivača, gospodarski rast i svog grada, i svoje županije, i svoje države, ali prije svega kupujete iznimno kvalitetne proizvode koje su maksimalno zdravstveno ispravne. Splitsko-dalmatinska županija i u svakom segmentu ima što za pokazati, tako da smo ovdje danas pored proizvoda koji nose dakle na nacionalnoj razini oznaku mlijeko, meso hrvatskih farmi, jaja hrvatskih farmi, med iz Lijepe naše, kruh i brašno s hrvatskih polja. Ovdje smo predstavili proizvode koji su tipični za ovo područje, koji se proizvode u ovom podneblju, a koji u ovom trenutku još ne nose ove naše oznake, ali nose neke druge oznake poput europskih oznaka kvalitete, nose ih kao hrvatski zaštićeni proizvod. Naši istaknuti proizvođači, OPG-ici na doručku hrvatskih farmi, gospodine Mravak, jako kvalitetan projekt. Evo, s vašim medom ste se vi predstavili. Pa hvala Bogu, ovo je hvale vrijedan projekat Ministarstva poljoprivrede i Hrvatske poljoprivredne agencije, što normalno promovira hrvatske proizvode, jer nažalost na hrvatskom tržištu imamo sve i svašta, ali najmanje izvorno hrvatskoga i normalno ministarstvo i normalno naši, mi kao proizvođači, interes nam je da se to šta više plasira, da se to šta više promovira, jer mi imamo stvarno iznimnu kvalitetu, ne samo medove, kompletni poljoprivredni proizvodi, jer hrvatski seljak radi kvalitetno. Da hoteli nabavljaju od vas one male medove? Pa vidite, bilo bi to dobro za potrošače, za goste hotela, jer znali bi šta konzumiraju, dobili stvarno kvalitetan proizvod, a ovako ne znaju ni oni sami što dobiju. Trudimo se i normalno uz pomoć Ministarstva poljoprivrede idemo na izmjenu pravilnika o medu, gdje se trudimo da na medu, na deklaraciji nema EU, non EU, da bude med EU i zemlja porijekla, odnosno Kina, Brazil, nema veze koja zemlja, samo da naši potrošači znaju što kupuju, s tim će pas potražnja takvih medova i kupovna i normalno automatski se povećava nama plasman naših hrvatskih proizvoda. Mislim da projekt ima dobru perspektivu, to je dobar način da se prezentiraju manji proizvođači koji proizvode lokalne proizvode, tradicionalne proizvode, kao što je na primjer Viški Hib, to je jedan od najstarijih doručaka. Viški težaci su upravo Hib nosili u polju kao prvi obrok koji je njima dao puru energiju u teškim, težačkim poslovima. Imaju li hoteli sluha za ovakve proizvode? Pa ja se nadam da će toga biti. Dakle, turisti su oni koji prepoznaju lokalne proizvode i traže ih. Mislim da je takvim proizvodima zaista mjesto i u hotelskim stolovima. Vrijeme će pokazati, mislim da oni prvi koji naprave taj iskorak u tome da prezentiraju hrvatski doručak u svojim hotelima, vilama, apartmanima, da će zapravo pokazati gostu da oni cijene svoje
za razliku od toga što su do sad gosti samo pokazivali interes. To nam je jako drago i da se to promovira, da hrvatski naši domaći proizvod budu u našim hotelima. I tako potičemo i zapošljavanje i proizvodnju i sve je domaće. Znači ide. I gost je zadovoljnik, a normalno da kad dođe u Split da ide nešto splitsko-dalmatinsko, ne da jede tamo odakle je došao. Ima li sluha za ove starinske recepte za našu ribu? Evo, to je zdrava namirnica. Pa ima, posebno recimo ovu našu papriku sa inčunima, to je nešto tako interesantno i jako su se spojila tri proizvoda. Evo i pršut iz Runovića, ovdje je jedan proizvod na doručku hrvatskih farmi, jednom novom hvale vrijednom projektu. Kako ocjenjujete vi ovaj projekt? Pa mogu reći da se ja, što se tiče projekta, što se tiče odaziva ljudi, što se tiče same ideje, ovo je da sam zaista iznenađen i mislim da je to pun pogodak da se promovira jednostavno hrvatska proizvodnja. Neizostavan dio svih događanja u naročito Dalmacije, pršut, tako je i sada. Jednostavno, evo, ljudi su oduševljeni, naročito kao jedan ovako kvalitetan proizvod se nudi na tržištu. I mislim da je sada ministar zaista na dobrom putu, jednostavno da bi se mogli više poraditi na tome, da bi se više taj poradilo na kvaliteti i na tome da jednostavno gost dobije taj dalmatinski pršut. Mi tijekom godine imamo 10 programa i mjera za naše poljoprivredne proizvođače i to su mjere od podjele sadnica, kao i uređenje poljskih puteva, sufinanciranje kamate na njihove kredite, subvencije na osiguranje poljoprivrednih proizvoda i niz drugih mjera. Mlijeko je zapravo naš prvi projekt s kojim smo krenuli tamo 2009. godine. Motiv je bio isti kao i danas, pomoći mljekarskom sektoru, napraviti određenu razliku, rekao bih, i na samoj polici, upućujući potrošače da se radi o proizvodu sa hrvatskih farmi, jer nemojmo zaboraviti koliki nam je problem u ovom trenutku, rekao bih, proizvodnja koja ne zadovoljava hrvatske potrebe. S druge strane se možemo pohvaliti s kvalitetom koju bilježe naši proizvođači na svojim farmama. Preko 96% mlijeka spada u kategoriju prvog razreda. Jasno da smo ove godine po prvi put od kada djeluje središnji laboratorij za kontrolu kvalitete mlijeka, imali isporuku koja je manja od 500 milijuna kilograma i jasno da pored ovakvih kampanja da se rade određene smjernice u Ministarstvu poljoprivrede kako i na koji način podizati tu proizvodnju. Koliko još čeka ovu oznaku proizvoda? Pa ja bih rekao da ih čeka još dosta, negdje oko 12.500 tona junećeg mesa, oko 14.500 tona svinjskog mesa, oko 70 milijuna kilograma mlijeka, odnosno proizvoda mlijeka i mliječnih prerađevina, nosi ovu oznaku. Dakle, u odnosu na proizvodnju koju imamo, predstoji nam, rekao bih, promoviranje i razvoj ove kampanje u više smjerova. Jedan od njih je normalno zainteresirati što je moguće više primarnih poljoprivrednih proizvođača. Da se nekako spasi i potiče proizvodnja dvaju najupitnijih proizvoda što se tiče smanjenja proizvodnje, a to je mlijeko i meso. Tako je, da, jedan od segmenata s kojim nastojimo, rekao sam, napraviti i razliku u konačnici i u trgovini, usmjeriti potrošače prema našim proizvodima, što se onda apsolutno implicira kroz povećanu potrošnju i na povećanu proizvodnju tih proizvoda. To su zapravo ciljevi ove kampanje.